S obzirom na 32 godine od datuma, dakle 15.1.1992. godine, kada je međunarodno priznata Republika Hrvatska, koja obljetnica pada u ponedjeljak, kada će ovdje biti vrlo živo s obzirom na događanja u Saboru, aktualac i tako dalje. Zahvaljujem evo još jednom ispred Domovinskog pokreta na odazivu na ovu tiskovnu konferenciju. 32 godine od dana ponosa i slave, slavimo tu obljetnicu pomiješanih osjećaja. Jer umjesto da živimo tisućljetni san generacija hrvatskog naroda, zašto su ginile i borile se i nažalost svoje živote dale tisuće naših sunarodnjaka i naših građana, umjesto da živimo san naših predaka i tom se radujemo, mi živimo trenutak današnje Hrvatske u kojem nas napuštaju naši najbolji, u kojem nas napušta naša budućnost, naša djeca. S obzirom na sam povod i ovu obljetnicu, izreći ću ispred Domovinskog pokreta ključne teze i stvari koje su po nama osnovni problemi s kojima se suočava hrvatska država, hrvatski narod i hrvatsko društvo. I to točno redom po relevantnosti. Broj jedan od ugroza koje predstavljaju prijetnju Republici Hrvatskoj je gubitak stanovništva, odnosno demografski slom, odnosno nestanak ili zamjena stanovništva. Nazovite tu temu kako god hoćete. Činjenično, pod jedan, podaci Državnog zavoda za statistiku i gubitak u periodu 2011-2021. 413.056 stanovnika Republike Hrvatske. U 12 godina pola miliona nas je manje u Republici Hrvatskoj. Te podatke, tu ogromnu tragediju potvrđuje Eurostat sa svojim podacima gdje je Hrvatska najgora u Europskoj uniji zajedno sa hrvatskim regijama od 406 promatranih regija u periodu od 5 godina. Uz taj podatak dočekao nas je i podatak nekih od vaših kolega koji su objavili u ovoj godini, s početkom ove godine, a tiču se netom izmakle i protekle 2023. koja predstavlja rekordnu godinu po broju novorođene djece u Hrvatskoj. Jedan samo podatak koji to prikazuje, osim činjenice da je 9000 djece rođeno manje u odnosu na godinu prije, je podatak da je još 2017. godine rijetko bilo vidjeti u mjesečnom pregledu novorođene djece tijekom godina koje su prethodile. Rijetko je bilo vidjeti podatak da je ispod 3000 djece rođeno za određeni mjesec u Hrvatskoj. 2023. svi mjeseci su takvi. Znači, svi mjeseci su ispod 3000 novorođene djece. Na tu temu, a oslikavaju cjelokupan problem, znači, ovo je sve negativno što se tiče hrvatskog naroda, odumiranja hrvatskog naroda i odumiranja i odlazaka hrvatskog naroda i hrvatskih građana iz Republike Hrvatske. Na to sve skupa dolaze podaci o rekordnom broju migranata i jučer smo slušali službene podatke od gotovo 70.000 njih samo u prošloj godini i o radnim dozvolama koje su na razini 140.000 koliko ih je izdano u Republici Hrvatskoj. Pričati upravo ovim povodom o granici koja to nije pred ljudima koji su se borili za tu granicu, evo tu je moj uvaženi kolega gospodin Mlinarić, gdje ta granica zapravo ne postoji. Gdje se prelazi kad se hoće, gdje se hoće, bez obzira imali papire ili ne, legalizira se boravak takvim ljudima u našem društvu i u našoj državi. I to sve u kontekstu cjelokupnih ovih podataka koje sam iznio predstavlja izuzetno veliku ugrozu ne samo za sadašnjost,
nego definitivno i najviše za budućnost naše države i našeg naroda. Dakle, s jedne strane imamo najgori gubitak u EU vlastitog naroda i politiku koju to, aktualnu politiku koju to apsolutno ne zanima. Po dva, imamo ogroman priljev ljudi iz država i nije slučajan niz s obzirom u brojkama, o brojkama o kojima se rade, iz Turske, Maroka, Pakistana, Bangladeša, Iraka, u koje se ulaže, dakle u te ljude se ulaže, dok u ljude koji odlaze iz ove zemlje se ne ulaže i ne daje se fokus. I na kraju imamo ogromnu dijasporu koja zbog takve politike postaje unatoč svojoj veličini sve veća, a istodobno se i tu dijasporu zanemaruje i ozbiljno podcjenjuje. Pod broj dva od prijetnji s kojima se hrvatsko društvo suočava je globalizam. Nešto, ako ćemo pričati o biblijskim frazama i temama, rečemo da je riječ o klanjanju zlatnom teletu modernog doba. Zašto to kažem? Zato što su globalisti, koje smo otvoreno i preotvoreno prihvatili u svom društvu, u kombinaciji naravno sa liberalnim kapitalizmom, nacionalni razvoj podredili gospodarskom razvoju. To ne može biti. Ta sitangba ne može stajati. To ne može biti premisa koja nas vodi i kojom se rukovodimo u Republici Hrvatskoj. Nacionalni razvoj je iznad svakog drugog razvoja. Gospodarski razvoj je preduvjet dobrog nacionalnog razvoja, ali ne može dominirati nad njim kako je već godinama u Republici Hrvatskoj. Zašto to kažem? Zato i zašto promišljam o globalistima kao sektašima, kao ljudima koji se klanjaju zlatnom teletu. Zato što je profit i kapital se stavio ispred čovjeka, ispred njegove osobnosti, ispred društva i ispred naroda. Sve je postalo zamjenjivo. Toliko je sve izgubilo smisao da si postavljate pitanje pa čemu hrvatska država kada je zamjenjiv hrvatski čovjek i hrvatski narod i hrvatski građani, kada je sve na tezgi. Jednostavno, gramzivost, pohlepa, utrka za profitom doveli su do toga da se gase hrvatske tvrtke jer nisu pod navodnicima konkurentne, a nisu konkurentne jer i ne mogu biti konkurentne kada ne sudjeluju na jednak ravnopravan način sa takozvanom konkurencijom. Sa Dalekog Istoka, iz Afrike, iz Europe. I ovo sve što govorim, ne govorim u smislu priče i teze protiv tih država, nego iz jednostavne teze i aspekta da ne možete tražiti od nekoga konkurentnost ako niste osigurali jednake uvjete poslovanja. Bit ćete, sigurno ćete podržati tezu i bit će vam jasno da uvjeti poslovanja u Bangladešu i Pakistanu nisu jednaki uvjetima poslovanja u Hrvatskoj. I to, dakle, taj profit i ta gramzivost ne može biti izlika za zatvaranje hrvatskih šećerana, hrvatskih rafinerija, hrvatske tekstilne industrije, hrvatskih brodogradilišta i tako dalje i tako dalje. Jer ukoliko se nastavimo klanjati tom zlatnom teletu, više u ovoj državi apsolutno nećemo ništa proizvoditi i nitko ništa neće raditi osim onih koji imaju apartmane i hotele. Ono što je, da ne ispadne samo kritika, što je naš put, što Domovinski pokret zastupa, jeste kapitalizam s ljudskim licem. Tržišni uvjeti poslovanja da, ali i uvažavanje čovjeka, naroda, nacije i naših osobnosti. Nažalost, takvih promišljanja u Hrvatskoj do danas nema. Treća tema koja udara na temelje hrvatskog društva, napad na obitelj,
rodna ideologija i kontinuirano teza, samo se varijable mijenjaju, faktori, a to je da je vječito većina ovog naroda i ove države treba ispaštati i u fokus gurati manjinu. Jer evo, svi smo toliko nadljudi i toliko oslobođeni ega, toliki altruisti, da nam je uvijek bitan netko drugi osim vlastite države i vlastitog naroda. Četvrti problem, i s tim ću završiti, razorenost sustava kroz korupciju, nepotizam, zatiranje stručnosti, rezultata, kvalifikacija, društvo koje jednostavno jedino prepoznaje i kao meritornu stvar drži stranačku pripadnost. Rijetko se je danas u Hrvatskoj naći vidjeti u javnom prostoru stručnjaka od glave do pete kojem vjerujete jednostavno zato što vam se obraća kao stručnjak. U medijima, u javnim ustanovama, državnim institucijama, u politici dominiraju isključivo ljudi koji su podobni, koji imaju političku moć, preko nje financijsku moć, i otprilike ti ljudi i taj sustav nameće što je bitno, a što nije bitno u Hrvatskoj. Jako loš put za sve nas skupa u društvu. Kako bi to bolje uzroke te priče opisao i povode, ja ću citirati samo izjavu suca suda u Minhenu koji je bio na suđenju gospodinu Mustaću i Perkoviću, gospodina Manfreda Daustera, koji je rekao vrlo jednostavno: Hrvatska ne razlikuje dobro od zla. Politička pitanja još rješavaju bivši komunistički funkcioneri, u medijima su tumačenja prepuštena bivšim komunističkim propagandistima, a u državnim institucijama odluke donose kadrovi čije su percepcije lojalnosti formirane u zagrljaju partije i UDBA. 32 godine nakon. Na kraju, emotivno, dozvolit ću si jednu opasku, s obzirom odakle sam, iz kojeg grada i koje vrijednosti baštinim. Na današnji dan su hrvatski branitelji zatočenici srpskih koncentracijskih logora, od kojih je jedan poštovani Stipe Mlinarić, dobivali teške batine. Teške batine jer je to bio dan priznanja Republike Hrvatske. Tog vjekovnog sna, tog zbog čega su ginuli, bili zlostavljani i trpili generacije Hrvata i hrvatskih građana svakakve traume. Tko bi rekao da 32 godine nakon toga logori u Republici Srbiji neće biti priznati, da odšteta, ratna odšteta neće postojati, biti isplaćena. Tko bi rekao da će Republika Srbija rehabilitirati četnički pokret, a da će Republika Hrvatska 32 godine nakon takvoj, baš takvoj Republici Srbiji davati podršku na europskom putu. Dakle, 15. siječnja proslavit ćemo 32. godišnjicu međunarodnog priznanja i odmah nakon toga pozivam hrvatski narod i sve hrvatske građane, idemo po ponovno priznanje Hrvatske. Ali ovaj put od hrvatskog naroda. Mi moramo ponovno prvo priznati sami sebe, priznati samima sebi da Hrvatska može i mora biti bolja i da Hrvati i Hrvatska imaju pravo na sebe. Da imamo pravo nakon 1000 godina biti suveren narod u svojoj državi. I da nitko iznad Hrvatske i njenog glavnog grada Zagreba ne može biti. Niti Brisel, niti Beč, niti Budimpešta, niti Beograd.
Tim povodom i na samom kraju čestitke cjelokupnom hrvatskom narodu, svim hrvatskim građanima, Međunarodni dan priznanja slobodne, demokratske, neovisne Republike Hrvatske. Hvala lijepo.